Ja sam oporbena političarka i u Županijskoj skupštini Osječko-baranjskoj, gdje sam vijećnica, a i u Saboru, otkako sam postala saborska zastupnica, ništa se nije promijenilo i neće se promijeniti. Mislite li da vaša bivša stranka, Domovinski pokret, bi mogla podržati vladajuću većinu u nekom trenutku pod nekim naravno uvjetima? Bi da vas to iznenadilo? Danas sam razgovarala sa predsjednikom kluba Domovinskog pokreta koji nije zatvorio vrata tako budućnosti. Ja stvarno ne znam kakve su njihovi ciljevi i planovi, ne pratim njihov rad, nema se baš to previše ni pratiti, ali čujte, svako odgovara za svoje postupke i svako ima neke svoje kalkulacije, političke aspiracije. Ja mogu govoriti samo u ime Hrvatskih suverenista jer sam član te stranke i toga kluba. Što ću odlučiti iz moje bivše stranke u Domovinskom pokretu, to je na njima i na njihovom vodstvu i novom predsjedniku. Ja se u te neke kalkulacije ne bih upuštala.